Jes ti, znaš gdje će to patat. Čekaj. Trebaš rame ići. Mislim da će se ugasla motorka. Neće jebe, gorivo. Za 6 minuta će čovjek da obori šljiv. Misli momak da ti malo svješća se zaprljala. Da ga jebe i gleda. Zna mali! Ma bravo, zna mali! Ne, je zamislio tamo. Je zdrava.